svakako da Domovinski pokret, koji ima značajan broj zastupnika unutar vladajuće većine, će sudjelovati u razgovorima oko izbora i imenovanja sudaca Ustavnog suda. I sad najprije teče rok od mjesec dana, u kom će roku svi zainteresirani pravnici u Republici Hrvatskoj koji ispunjavaju uvjete mogu i hoće sigurno podnijeti svoje prijedloge, odnosno molbe za imenovanje i prijaviti se na taj javni poziv za izbor i imenovanje sudaca Ustavnog suda, a onda nakon toga ćemo vjerojatno sjesti i unutar vladajuće većine, ali i unutar Hrvatskog sabora sa predstavnicima oporbe oko dogovora za izbor ustavnih sudaca. Vi znate da smo zadnji puta 10 sudaca Ustavnog suda izabrali u lipnju 2016. godine, da je tada bio paritet 5-5, dakle 5 sudaca je izabrano iz redova oporbe, 5 iz redova vladajućih, i mi mislimo da je to okvir koji će biti i sada na određen način prihvatljiv i dobro bi bilo da se izaberu svih 10 sudaca. Do godine u listopadu prestaje mandat još trojici sudaca Ustavnog suda, među njima je i predsjednik Ustavnog suda. Tada, s obzirom na odnos vladajućih i oporbe u Hrvatskom saboru, se bira na paritetu 2-1. Tako da je sada u ovom trenutku, mislim da je situacija s te strane nekako jednostavnija, relaksiranija. Prema tome, o tome što se tiče broja sudaca, a o imenima ćemo jasno kada vidimo, kada su to javni poziv, kada se provede intervju u Hrvatskom saboru, onda ćemo moći puno više i detaljnije o tom izboru govoriti.